Danas je dan kojim obilježavamo uzdizanje ove bolnice iz pepela, u kojoj smo zatrpani katastrofalnim potresom 29.12.2020. godine, magnitude 6.4, u kojem sam ja i moja obitelj ostala bez doma po drugi put u životu. Kada me pitaju zašto smo ostali ovdje, da ovdje više neće biti ničega, odgovarao sam zato jer volim ovaj kraj. Tada je vladala opća panika, govorilo se o napuštanju razrušenih gradova, osobito Petrinje. Govorilo se o napuštanju bolnice kao radilišta, jer se to smatralo završenim posljednjim činom nakon kojeg nema prilike za oporavak. Sada, 3 godine poslije, zahvaljujući izvan serijskom zalaganju župana Celjaka i njegovog tima, te Vlade Republike Hrvatske na čelu s Andrejem Plenkovićem, došli smo do otvaranja obnovljene zgrade nove interne. Prvoj dovršenoj od aktualnih 7 gradilišta u području bolnice Sisak. Sada kada ćemo imati najmoderniju opću bolnicu u Hrvatskoj s novim zgradama i opremom, ono na što se moramo skoncentrirati je na medicinski kadar. Jer nažalost bez njih zidovi i oprema ne znače ništa. Očito da ste vi djelatnici koji tu radite, pogotovo vi koji ste bili sav taj period tu, doprinosili liječenju i bili ste lijek vašim pacijentima i svojim pristupom i svojom pojavom i svim svojim znanjem. Ono što znam pouzdano to je da su neki od najvećih stručnjaka hrvatske medicine i liječnika i hrvatskog sestrinstva radili i rade i danas u ovoj bolnici. Ja se nadam da će upravo oni širiti svoje znanje i svoje sposobnosti u novim prostorima koristeći i novu, a i onu postojeću opremu i doprinositi tome da se poboljšavaju ishodi liječenja, da mladi ljudi koji dođu da ostanu, a ove investicije kontinuirane kroz godine i mnoge od njih još slijede jer samo je 14 miliona eura do sada potrošeno od ovih ukupnih 70. Nadam se da će te investicije doprinijeti tome da se poboljšavaju kontinuirano uvjeti rada i funkcioniranja zdravstva u ovoj županiji, pa da će ti mladi ljudi ovdje i ostati. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo i velika sreća što danas ovdje otvaramo ovu zgradu od životne važnosti kako za Sisak, ali tako i za našu Sisačko-moslovačku županiju. Sisak mijenja vizuru iz dana u dan, Sisak se obnavlja iz dana u dan i Sisak je iz dana u dan sve ljepši i ljepši. Svjedočimo rekordnim ulaganjima Vlade Republike Hrvatske i u stanogradnju, kako u Sisku, tako i na području Sisačko-moslovačke županije. Ono što je posebno interesantno za zaposlenike bolnice, ovdje u Vinogradskoj na Brežuljku iznad ove nove interne, gradit će se 2 zgrade koje će, nakon što prestane potreba za stambenim zbrinjavanjem po pitanju potresa, trebali bi se staviti na raspolaganje općoj bolnici za smještaj deficitarnih kadrova, prvenstveno liječnica, liječnika i zdravstvenog osoblja. U Sisačko-moslavačkoj županiji imamo najbolje liječnice, najbolje liječnike, medicinsko i nemedicinsko osoblje u Hrvatskoj. I to govori svaki puta kad imamo bilo koju temu koja se odnosi na zdravstvo. I to ne kažem samo ja, to kaže Medicinski fakultet i nagrada medicina koju ste dobili. Ali nama nije potrebna nagrada medicina da bi to znali sami. Dovoljno je da se vratimo u bližu prošlost i da se prisjetimo kako ste radili za vrijeme korone, za vrijeme nepoznatog virusa, kada ste radili stručno, odgovorno, profesionalno, savjesno i niste puno razmišljali da je vas može napasti tada nepoznat virus i da ga možete prenijeti članovima vaših obitelji i na tome vam od srca hvala. Ali kao da to nije bilo dovoljno, dogodio nam se strašan, tragičan, katastrofalan potres koji uništio i oštetio brojne zgrade i na ovom mjestu u sustavu naše opće bolnice dr. Ivo Pedišić. I vi ste radili u uvjetima u kojima nije radio nitko nikada u Hrvatskoj. I to treba govoriti, to treba ponavljati, toga se treba prisjećati i zbog toga trebate imati poštovanje svih nas. Imamo najbolje osoblje u Hrvatskoj i to je temelj na kojem gradimo najbolji, najkvalitetniji županijski zdravstveni sustav. Prvi element i najvažniji imamo,
drugi element infrastruktura. Imamo predivnu novu zgradu, nove interne koja izgleda predivno izvana i iznutra, koja je opremljena novom opremom. A kada govorimo o novoj opremi, prošle godine smo nabavili opremu u vrijednosti preko 8 milijuna eura. Govorimo isključivo o medicinskoj opremi, 7,8 milijuna eura iz Fonda solidarnosti. Još smo dodatno nabavili opremu dijelom iz sredstava ministarstva, dijelom iz županijskog proračuna. I to je drugi element koji smo zadovoljili. Dakle, imamo najbolje medicinsko i nemedicinsko osoblje u Hrvatskoj, imat ćemo najnoviju infrastrukturu i imamo najnoviju, najmoderniju opremu. Iz ta tri elementa imat ćemo sigurno najbolji županijski zdravstveni sustav u Hrvatskoj, a ponavljam, temelj ste upravo vi, liječnice, liječnici, medicinsko i nemedicinsko osoblje.